da sve više naših gradova, a reći ću posebno gradova na obali, nema više osnovne zdravstvene usluge jer nema liječnika. Nema dovoljno pedijatara, nema dovoljno ginekologa, nema dovoljno specijalista iz različitih polja zdravstva. I dakle, naravno, to je posljedica politike koja je dopuštala prvo puzajuću, a onda rekla bi galopirajuću privatizaciju zdravstvenog sustava, gdje su se kontinuirano radile liste čekanja u javnom zdravstvu. Ljudi su zbog toga bili primorani bježati u privatni zdravstveni sustav po usluge. Privatni zdravstveni sustav je između ostalog dobivao novce iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje da bi se pokrile potrebe stanovništva. Najveći i jedini strateški projekt koji Vlada Republike Hrvatske u zdravstvu predvidjela u MPO-u jest projekt privatne poliklinike, što je apsolutna sramota, i na taj način kontinuirano preljevaju javna sredstva u privatni zdravstveni sustav, koji naravno postaje konkurentniji od javnog i onda nam liječnici bježe iz javnog u privatni sektor. Da bismo to zaustavili, osim što naravno trebamo dati adekvatne naknade liječnicima, ono što mi trebamo napraviti isto tako je ono što je bila komparativna prednost javnozdravstvenog sustava, posebno bolničkog u odnosu na privatni, a to je da su liječnici imali prilike za dodatno obrazovanje, dodatne specijalizacije, subspecijalizacije, istraživanja i dakle cjeloživotno zapravo usavršavanje. To im javni sektor mora ponovno ponuditi, ne samo u bolnicama u Zagrebu, nego u bolnicama diljem zemlje, gdje takvih prilika ima premalo. Ali isto tako, da bi ozdravili zdravstveni sustav, mi prvo moramo krenuti od njegovog temelja i vratiti se osnovnim postavkama Andrije Štampara, a to je primarna zdravstvena zaštita. Ulaganja koje smo predvidjeli su ulaganja u infrastrukturu domova zdravlja. Dakle, domovi zdravlja moraju opet postati mjesta koja su, gdje se rješava najveći broj slučajeva zdravstvenih koje imamo, ali isto tako gdje se liječnici, koji su liječnici, dakle obiteljski liječnici, liječnici opće prakse, imaju plaće koje jesu konkurentne plaćama onima koje su u bolnicama. Inače, nećemo dobivati najbolje u primarnu zdravstvenu zaštitu, a upravo u primarnu moramo dobivati najbolje liječnike.